Moje ime je Sanda Gutić, imam 19 godina, dolazim iz Brčkog. Idem u četvrti razred srednje ekonomske škole, smjer menadžment. Posle srednje škole planiram upisati fakultet, smjer psihologija. Bavim se sportom, trenirala sam 8 godina karate, a trenutno idem u teretanu. 6 godina sviram violin, tečno govorim njemački, engleski i italijanski jezik.